Naime, imam jedan mali format Kur'ana, veličine šaki i tako dalje. Šta uraditi sa takvim formatom? Ako je to format veličine pesnice i ruke iz kojih se može normalno učiti, imamo pravo da taj format Kur'ana ostavimo, da ga čuvamo, da ga nosimo sa sobom, da iz njega učimo, da ga nekom je poklonimo. Ali ako se to radi o nekom malom formatu gdje iz kojih se ne može učiti, koji više liči malo na neku hamajliju, tada takav Kur'an Allah najbolje zna, ne treba nikom je poklanjati, kako se, ne daj Bože, ne bi to zloupotrebilo, a isto tako najbolje je takvu stvar uništiti, kako ne daj Bože uništiti, znači zapaliti vatrom, kako ne daj Bože to neko ne bi pogrešno ili protumačio, ili kako neko ne bi pogrešno to koristio. Znači, ako se radi o mushafu manjeg formata iz kojeg možemo učiti Kur'an, svakako to možemo nositi u džepu, u torbici, kada smo u autobusu, kada negdje putujemo i tako dalje, pa čak i u kući možemo otvoriti i učiti isto Kur'ana. Ali ako su to mali formati Kur'ana iz kojih se ne vidi, znači ajeti, ne može se razaznati koji su harfovi, koji ajeti, onda takve formate Kur'ana je najbolje, znači zapaliti.